Ja nemam karaktera da nešto počnem, pa ne liječiti se. Što bih ja sada još mogla početi? Da nešto počnem, ja sam prestara. Ja znam svoje stanje kakvo je dobro. Da Aurel nije Bog zna kakav talent, to ja znam. Da me vara s raznim drugim ženama, i to znam. Da su te ljubavne igre uvijek intrigantne i da o njima može da nastane uvijek romantični fait accompli, i to znam. Da nemam više glasa, da se vratim operi. Sve ja to znam, drage moj Urbane. I što ja imam od toga da sve to znam? I tako je kroz dobro poznatu Ledu Miroslav Krleža ponovo stigao u Osijek. I to na programu jednostavno nazvanom Osijek čita Krležu. No nisu ga čitali samo profesionalci, već i građani koji su upravo sinoć stigli na Olj kako bi mogli pročitati koji stih iz pjesme ili ulomak iz najdražeg im Krležinog dijela. Izbor zasigurno i nije bio lagan, jer ako poznajete Krležu, opus je velik, od njegove poezije, proze, sonata, do književnih dijela poput Povratka Filipa Latinovića Na rubu pameti, balade Petrice Kerempuha, Vučjaka i naravno nezaobilaznih Glembajeva. Osim što su se čule Krležine poznate i manje poznate rečenice, sinoć se na Oljku mogla čuti i glazba iz nekih Krleženih drama koje su završile na velikom platnu. I tako se, zahvaljujući Oljku, Krleža bar na kratko vratio u grad na Dravi. Iako ima Krleža u Osijeku i svoje dane, koji se održavaju od 1987. godine kada je postavljen njegov spomenik. Nekada su bili jedna od najvažnijih teatroloških manifestacija na kojoj su se u teatru igrala Krležina djela te održavala znanstvena savjetovanja sa tematikom iz hrvatske dramske književnosti i kazališta. No, nažalost, posljednjih godina manifestacija izgubila svoj prvobitni sjaj. Hoće li ga vratiti i tako Krleži ponovo dati zasluženo mjesto u hrvatskoj književnosti i teatrologiji, tek ostaje za vidjeti.